1529 imena Ramaca bili su u mislima brojnom puku koji je sudjelovao na svetoj misi kojom je obilježen dan sjećanja na sve ramske žrtve. Misu je predslavio i na njoj propovijedao gvardijan i župnik na Ščitu, fra Andrija Jozić. Braćo i sestre, biti danas ovdje na Ščitu, biti kod Ramskoga križa, biti kod imena poginuli. Ako se išta zna što se dogodilo, ne može se biti bez posebnih drhtaja srca i osjećaja duše. Spontano se u srcu budi poštovanje i osjećaj pouzdanja u Boga. U prvom redu došli smo ovdje da se molimo, da nas molitva pročisti od svih gorkih osjećaja i negativnih naboja koji se po ljudsku olako javljaju na ovim mjestima stradanja. Došli smo danas ovdje do Ramskog križa, kako rekao, da obavimo dužno poštovanje svim ovim žrtvama. Tim poštovanjem želimo čuvati dužno sjećanje na njih, ali i na cijenu slobode koju danas živimo, ili još bolje rečeno, koju izgrađujemo. Time ćemo obnoviti vrednovanje življene sadašnjosti koja sve čini da gurne u stranu vrednote života. Jasno nam je da treba stvarati klimu suživota, praštanja, pomirenja i vraćanja povjerenja. Ali te važne životne postavke izgradnje mira počivaju na temeljima istine. Ne može se graditi proces pomirenja i povjerenja bez unutarnje katarze, koja se oslanja na onaj izričaj iz Evanđelja kad Isus kaže: istina će vas jedino osloboditi. Valja ljudski i vjernički svaku stvar pravim imenom nazvati i ukazati na činjenice koje se ne mogu i ne smiju zanijekati. Tek prihvaćajući istinu, ma kakva god ona bila, koji put i gorka, ona prijatelju oslobađa prostor vraćanja povjerenja među ljudima. Tko ne želi istinu, taj se stavlja iza zla koje ga brani. A tko podržava negativan naboj među ljudima? Nijedan se zločin ne može braniti. Tko se od zločina ne distancira, taj postane sudionik i sukrivac zločina. To vrijedi i za pojedinca i za zajednicu. Nitko nema prava zanemarivati ove žrtve kojima danas izražavamo dužno poštovanje molitvom. Mi kršćani vjerujemo u život vječni i uskrsnuće mrtvi, kao i u besmrtnost duše. Iste vjere molimo i odajemo dužno poštovanje zemnim ostacima. Isto tako, nitko nema prava dirati rane boli oni koji krvare radi gubitka po ljudsku svojih najbližih. Nitko nema prava vrijeđati žrtve oni koji su komade svoga tijela ugradili u tu grudu. Ta gruda koju ramom zovemo je posvećena tolikim žrtvama. Ako to ne znamo poštivati, onda u nama nema ni ljudskog, ni vjerničkog, ni nacionalnog dostojanstva.
Ovim ne želim izazivati gorčinu niti mržnju, pogotovo ne osvetu, nego jasno reći da pravi dijalog koji vodi pomirenju počiva na prihvaćanju istine. Čitajući Bibliju, vidimo kako je izabrani narod doživljavao svoju domovinu, doživljavao ju je kao dar Boži. Ona im je sveta jer im je Bog nju darovao, ali je sveta jer u njoj počivaju grobovi njihovih predaka. I ako ovaj biblijski osjećaj prenesemo nama, onda prepoznamo te ljudske osjećaje prema svome rodnom kraju i zavičaju, prema Rami, koja nam daje prepoznati sebe po svojem jeziku i kulturi, po grobovima predaka koji tu leže i čekaju uskrsnuće. Ali još više valja znati i prepoznati tu grudu koja je sveta jer je natopljena tolikom krvlju nevinih žrtava, tolikim suzama isplakanim u teškim trenucima boli, tolikim znojem obnavljajući i gradeći nadu, opstanak i budućnost. Nama ne treba mitologija, niti lažna ideologija o domovini. Mi trebamo na stvarnosti prepoznati sebe i svoje korijenje. Zato iz vjerničkog srca, puni pouzdanja u Boga, dižemo glas protiv svakog manipuliranja žrtvama ratova. Mi ne trebamo umnažati broj žrtava da dobijemo svjetsku naklonost, kao što se to nažalost radi. Ne trebamo samilost veliki, koji ne znaju prepoznati bol mali. Mi moramo sami sebe vrednovati, svoje voljeti i iz toga graditi poštovanje drugih i drugačiji. I stojeći sada ovdje, s dubokim poštovanjem prema žrtvama, prema poginulima, prema ranjenicima, prema onima koji su ranjeni u duši i u srcu, obavljamo zavjet za našu povijest, za naš narod, za našu vjeru, za našu kulturu i za našu budućnost. Poput Isusa, koji je s Maslinske gore gledao svoj voljeni grad Jeruzalem i nad njim zaplakao. O, kad bi ti znao što je za tvoj spas. I mi stojimo danas ovdje kod Ramskog križa i promatramo naš narod te mu uzvikujemo. O, kad bi ti znao što je tvoj spas. Ovi mrtvi koji život položiše kao da nam danas poručuju. Volite život i nemojte se bojati života. Tko njiše kolijevku, njiše budućnost svoga naroda. U toj povijesti utkano je i evanđelje i krštenje, te svu našu povijest i kulturnu baštinu protkalo kao da nam ovi ovdje danas poručuju, pa nemojte se bojati Isusa. Kao da nam ovi mrtvi danas poručuju, ako poštujete našu smrt, znajte ispravno živjeti. Nemojte gaziti svoje svetinje koje vam dušu jačaju. Dan Gospodnji i nedjeljna misa je izvor životnosti. Ne smijemo dozvoliti da se u ime demokracije gazi Božji zakon, da se u ime demokracije gazi moralni i naravni zakon, koliko god ga nazivali slobodom, to nije sloboda. Okupljeni na ovoj grudi, natopljenoj krvlju nevinih žrtava, nismo došli da se akumuliramo negativnim silama, nego da se nadahnemo životom za koji su oni bili cijena. Životom ljubavi, sloge, mira i razumijevanja. Ne može se ispravan dijalog voditi s drugima i drugačijima ako ne znamo u svome domu, kako evanđelje kaže,
Ljubite bližnjega kao samoga sebe. Svi razgovori i dogovori moraju počivati na uzajamnom poštivanju i vrednovanju. Što ne želim da meni drugi čini, ni ja ne želim drugome, ali vrijedi i obrnuto. Zato ukazujemo na one koji izgrađuju javno mnijenje. Vi mediji, pazite na veću moralnu odgovornost. Sloboda ne znači gaziti bez odgovornosti čovjeka. Istinu prenosite, ali čovjeka ne ubijajte. Nadu čuvajte, navještajte budućnost i neka ona obasja obzorje naših nadanja. Gore glavu, kako je rekla majka sinu u zatvoru 52. godine. Sine, glavu gore, znam da si pošten. Ne boj se trpjeti, ne boj se umrijeti. Našim pokojnima pokoj vječni daruj im, Gospodine. Neka počivaju u miru Božjemu. Za mnoge ramce ovaj dan poseban, poglavito za one nešto malo starije koji nam pričaju o prikrivenoj boli s kojom su dugo godina živjeli. Ja sam tu ne samo danas, nego ja sam prije 60 godina odselio od Izrame silu prilika, ali kad god mogu dođem ovdje, jer ovo je za nas jedan od najtužnijih, najsvetijih dana kad su četničke horde iz istočne Hercegovine ovdje ubile oko 1000 nevinih ljudi i spalile cijelu Ramu. I to je za nas jedan zavjet, dok god smo živi i dok postoji Rama, mi moramo to komemorirati. Koliko je važno da pričamo o tim stvarima? To je važno da pričamo radi vas mlađi, da se to nikad ne zaboravi. Mi stariji to znamo, živjeli smo s tom tugom potisnutom, jer to je prije 50 godina se o tom nije moglo govoriti uopće, jer su oni koji su napravili ovo, zamijenili su kokarde sa zvijezdom petokrakom i to je bila tabu tema. To treba što više o ovom zločinu govoriti, da mladi znaju to, ne da se osvećujemo, ali da znamo čuvati svoje i da nikad više ne dozvolimo da nam se to dogodi. Primila je Slavonija brojne iseljene Ramce. Tako su iz Pleternice u Ramu na ovaj dan stigli i članovi udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata. Mi smo danas ovdje, imali smo već ugovoreno, znači, hodočašće u Međugorje u četvrtak, gdje smo bili dva dana, četvrtak i petak. Subotu su bili Široki Brijeg i Posušje. Stigli smo sinoć ovdje u Ramu. Bili na predavanju Tihomira Dujmovića o povijesti ovoga kraja. Noćili, danas smo na misiji za sve poginule žrtve Rame. A što nas veže, inače ovdje u našoj udruzi u Pleternici branitelja je puno Ramaca koji su doselili, koji su bili u Domovinskom ratu. Porijeklo je njihov je odavde iz Rame. Pa ne samo danas, nego godinama to prijateljstvo traje između Rame i Pleternice, na sve vežno s korijenim. Puno je Ramaca, kažemo, je doselilo u Pleternicu, Jakšić, Požegu, općenito bivšu općinu Slavonska Požega ili današnju županiju Požeško-Slavonsku. Danas ovdje na misiji, slušajući sve ove žrtve i to, čovjek, ako ima srca i duše i emocija, logično je da nismo od kamena, mada smo mi još kao sudionici Domovinskog rata osjetili isto Domovinskog rata, izgubili smo isto svoje braću, prijatelje. Osjećamo se ovdje danas da smo na svetom mjestu. I kao zahvala, to je minimum što smo mogli danas dati, da se pomolimo za sve te žrtve koje je Rama dala. Fra Andrija nam priča koliko je ovaj dan Ramcima poseban i objašnjava što se 40-ih događalo u ramskom kraju. Uvodu sam rekao što je se dogodilo 8. i 9. listopada 42. godine. Rama je tada poklana, Rama je popaljena. I ako mi, potomci tih naših pokojnika, nemamo snage doći, sjetiti se, moliti za njih, onda nema više smisla ništa. Dakle, ja sam danas na početku rekao, pozdravljam i čestitam da mi to ne zaboravljamo. Jer Rama je 42. zavijena u crno. Domovinski rat je prijetio. Ali za vrijeme Domovinskog rata picalo se nešto i momke ramljake, koji nisu dozvolili da tuđa čizma prođe. 42. godine četnici su naišli i orgijali su po Rami i za dva dana
1000 ljudi su pobili. Ako to mi zaboravimo, onda ja ne znam kakva je naša budućnost i što mi želimo. Možemo li govoriti detaljnije što se događalo tih 40. godina kobnih za ovaj kraj? 2021. godine mi smo imali ovdje simpoziji. I ta godina, 1940. godina, postaje stvarno jedan veliki upitnik šta je to dogodilo tada. I Amir Ophođač vrlo lijepo opisao ovdje. Dakle, plan Alfa 1 ovdje u Ramu, 2 je bio za Tomislavgrad, 3 za Livno. Najkraći koridor ovdje. Četnici su to učinili sve sa blagoslovom Talijana. To treba jasno i glasno već reći jedan put. Ramci su kroz povijest proživjeli i preživjeli puno toga, no zahvaljujući čvrstoj vjeri, opstali su do danas. Ja dobivam dojam da današnji čovjek, pa tako i Ramljak, nosi jedan veliki upitnik na svojim leđima. A pod tim upitnikom se krije jedno pitanje, Bože moj, što će biti od nas? Tijekom povijesti, ovdje se stvarno povijest poigravala s tim čovjekom. I taj čovjek je proživio svega i svačega. Ali kako je mogao izdržati? Izdržao je jer imao je jaku vjeru u Boga i bio je pod zaštom svoje nebeske majke i majke od milosti, Gospe Ramski. Zato su ti ljudi imali ovdje volju, zato su ti ljudi imali jaku vjeru i ljubav prema ovome svome kraju. Evo kad ste malo prije spomenuli da je Rama se iseljena. Mi imamo susrete s Ramljacima i u Zagrebu i u Pleternicu, bio je donedavno i u Salzburgu, a u Austriji. I ja sam na susretu rekao ovdje, ajde, kako su se Židovi pozdravljali? Židovi su se pozdravljali, neka to bude primjer. Dogodine u Jeruzalemu. A ja sam njima rekao, ajmo dogodine u Rami, pa baram za godišnji odmor. Želimo ždrati ovdje, dakle, ja samo kažem ovdje, samo na izvoru voda je čista. Ovdje, za svakog Ramljaka, ovdje je čista. I kaže se ovako ovdje lijepo, da Ramljak ako ima u sebi 9 kapi krvi, on treba za malu Gospu doći naši to ovdje u Ramu. Velik broj vjernika iz Rame okupio se na komemoraciji za sve ramske žrtve, a sa Ščita je poslana sljedeća poruka. Učimo svoju povijest, molimo za svoje pokojne. Ako to ne učinimo, nemamo pravo tražiti od drugih.